Politika kaže da su Bošnjaci i Srbi jedni drugima najveći neprijatelji. U ovom videu predstavljamo razlike između ljudi koji se izjašnjavaju kao Bošnjaci sa jedne strane i ljudi koji se izjašnjavaju kao Srbi sa druge strane, a zbog kojih se svi mi mrzimo. Jezik, boja kože, kultura, vjera i običaji su razlozi zbog kojih narodi ratuju. Zato idemo utvrditi razlike između ova dva naroda. Srbi pričaju srpskim jezikom. Bošnjaci govore bosanski. Tako da ova rečenica na srpskom jeziku glasi: Vučić, Dačić, Izetbegović i Dodik su ista. Dok na bosanskom ova rečenica glasi: Vučić, Dačić, Izetbegović i Dodik su ista. Identično. Idemo dalje. Recimo na boju kože. Nećemo ovo snimati zato što nas je malo sramota, tako da odmah prelazimo na kulturu na primjeru muzike. Među Bošnjacima najpopularniji pjevači su Dino Merlin, Zdravko Čolić i Đorđe Balašević. Dok među Srbima najpopularniji pjevači su Đorđe Balašević, Zdravko Čolić i Dino Merlin. Identično. A ovom prilikom nećemo ni spominjati Džalu brata i Aleksandru Prijović, nego odmah prelazimo na vjeru. Bošnjaci vjeruju u jednog Boga. Dok za razliku od njih Srbi vjeruju također u jednog Boga. Zaključak je da kada govorimo o jeziku, boji koži, kulturi, vjeri i običajima ne možemo pronaći nijednu razliku. I upravo to što se ne razlikujemo nas dovodi do konflikta. A zašto? Zato što oba naroda vode političari koji predstavljaju najgore izdanke naroda koje predstavljaju. Ti političari imaju zajedničku vjeru koja se zove novac i običaj koji se zove moć. Kako bi to ostvarili, oni izmišljaju razlike koje realno ne postoje. Izmišljaju kako bi mogli rasprodati našu zemlju, otvoriti nove rudnike, uništiti rijeke, uhljebiti poltrone, otjerati sposobni i pokrasti milijarde našeg novca. Zato svaki onaj Bošnjak i Srbin koji nasjeda na priče Aleksandra Šapića, Vulina, Zukana Heleza, sličnih malih Vučića i Izetbegovića, treba biti svjestan da je dio igre koja uništava naše narode, raseljava porodice i ovima naprijed navedenim donosi pare i moć. Jer ako možemo u Njemačkoj, Austriji, Sloveniji živjeti sasvim normalno, biće da možemo i ovdje, jer svakako drugačije živjeti i ne znamo. Kontaš?